tako dobro. Ali neretko puta si bio neshvaćen. Recimo, protiv tvoje emisije su u nekoliko navrata pisane peticije. Što je po tebi naljutilo te znanstvenike? Je li ih možda naljutila činjenica da je Hrvatska televizija u redovnom izvješću, dakle upućenom Saboru, tvoju emisiju svrstala u znanstveno-obrazovni program, a oni su potpisali peticiju u kojoj navode da je riječ o pseudoznanstvenoj emisiji, u kojoj među ostalim gostuje, recimo, David Icke, spržen, kako su oni napisali, lik pun šašavih teorija. Ovako ću ti reći. Ti imaš situaciju da se moram šire odgovoriti, jer to se dakle ovako. Danas ti sustav se temelji na uvjerenjima koja ljudi imaju o stvarima. I danas su ta uvjerenja počela pucati. I onda ti je sustav automatikom kao tijelo počeo slati svoje bakterije koje sad tu idu sanirati štetu. I to su ti takve udruge, jer tu se radi o velikoj jednoj prevari. Znači, tu se uvijek predstavljalo kao nekakva znanstvena zajednica. A znanstvenom zajednicom ne možeš nazvati par desetaka ono ljudi. A pogotovo što je meni događalo paradoksalno da su mi godina poslije, evo, na svirkama kad se mi dolazili ljudi sa Ruđera Boškovića i zamolili samo da mi kažem njihovo ime, duboko su ispričavali u ime svojih kolega debila, tako su oni to govorili. Znači, ono, srame njih i to. Jer se dogodilo još 70. godina sa NLO-ima u Americi da su se stvorile prve udruge takozvanih skeptika, koji su naravno tad napadali, njihov modus operandi uvijek isti. Kak se zove, trolaj, napade, bjesomučno piši pisma, nekakve kvazi pravne floskule. Početkom 21. stoljeća to se već tako proširilo da takve udruge koje sebe nazivaju da su one udruge za kao skeptici, ili zapravo jedan čovjek koji je bio u njihovom društvu član je otišao i danas na Wikipediji možeš naći izraz pseudoskeptik. To su oni su pseudoskeptici. Oni vjeruju sve što im je sustav rekao, ali ne vjeruju ništa izvan. Znači, nije on skeptik. Da postoje društvo skeptika, ja bi se njega prvi uključio. Recimo, skeptičan sam prema globalnom zatopljenju. Jesam li ja skeptik? Jesam. E, uglavnom se počelo događati da su takve udruge imali i velike urede drugdje. Na kraju krajeva, često puta tebi nije potrebno nekog ni potplaćivati. Imaš jednostavno korisne budale koje su isprogramirane i onda ti one stvaraju veliku buku. I kad se jedan od njih pojavio tu u Hrvatskoj, on ti prvo ovijestio kapicu harlekinsku Vladimiru Paru na internetu. Znači, Vladimir Par je naš najmlađi akademik, kako je to zaslužio, znanstvenik sa najviše radova znanstvenih objavljenih u inozemstvu. Nekim drugim ljudima, i u principu su onda imali savjete od PR-ovaca ako se želiš proslaviti napadnje nekog poznatog, i onda su ti krenuli sa trolanjima. Gdje bi ja sudjelovao, onda bi, ne znam, uvijek izmišljali nekakvu pravnu caku. Ja, mene pozove čovjek jedan na, ne znam, predavanje koje sam trebao držati kratko, koje sam alternativne metode, recimo, vidio tijekom emisije Na rubu znanosti, na kongres alternativne klasične medicine. Onda oni troluju zašto znanstvenici dobivaju bodove što tu im neki pseudoznanstvenik nešto predaje, makar sam ja bio bez veze u nedjelju popodne unutar cijelog dana. Znači, još ću samo reći, to su ti modus operandi. I u stvari se to isto dogodilo do 2010. tih takozvani nekakva grupa pseudoskeptika koji su se predstavili kao, a većina njihovih potpisnika od tih 500 ljudi nisu ni znanstvenici, nego nekakvi ljudi bez veznih zanimanja, sasvim lijevi. I onda se dogodilo to da su neki drugi ljudi potpisali 25 tisuća protiv njih. Znači, to su u biti bili internet wars, koji su se lažno predstavljali, a u stvari ti je taj isti mentalitet. Dakle, meni se čini ponekad kao da je Na rubu znanosti zauzela cijeli svijet, ta tematika. Zašto? Jer isti ti modus operandi i način govora koji su tad oni pričali, sam dve godine kasnije skužio kad su krenuli ovi svi lockdown i sve to, odjednom isti ti ljudi promoviraju fašizam. Znači, oni su u stvari bile bakterije sustava. Drugim riječima, ono što je istina je sljedeće, da nikad nikakva znanstvena zajednica nije ništa potpisivala. Tako dobro.